Koji je najveći mit kupnji nekretnina? Ima ih više. Evo, ja bi se dotakao jednog koliko smo malo prije pričali, tipa novogradnja je uvijek bolji izbor od starogradnje. Priznajem da često je, ali u svom iskustvu dosta sam se nagledao i loših novogradnji. Znači, ako nije provjeren investitor, ako nisu provjereni izvođači, susretao sam ljude koji su kupili stanove novogradnji i kojima je zapravo praktički upropašten život, prokišnjavanje, loši zidovi, loša izolacija. I šta se onda dogodi? Ljudi koji su skupljali neke novce da bi kupili, da bi osigurali sebi, svoje obitelji, stan, oni pate. Kupili su novogradnju, što je kao sigurnija trebala biti opcija, odnosno bolja, moderna tehnologija, energetski razred bolji, sve novo, moderno. Sad, čija je to greška, njihova ili neću ulaziti u to, ali dok s druge strane, starogradnje mogu nekad biti sigurnije. Jer ti ulaziš u zgradu, zgrada je stara 20, 30, 40 godina i vidiš šta kupuješ. Ok, nekad su one loše smo pričali, osjetiš miris, osjetiš ovo, ali ok, nju nećeš kupiti. Uđeš u neku starogradnju koja je kvalitetna, statika je dobra, vidiš tloce, to odmah vidiš kako će šta biti, kako je raspored. Provjeriš ko je bio investitor, provjeriš kako je prošla zadnjih 20 godina. Ako ti se to svidi, ako je lokacija dobra, ajmo reći, nekad i sigurnija opcija nego novogradnja. Znači nije svaka novogradnja tako je. ista. Jako je bitno provjeriti investitora, provjeriti izvođača, provjeriti kako će se radovi odvijati, pogotovo ako kupuješ u ranoj fazi. Tako da, ajmo reći, to je jedan mit koji ima istine, ali ne mora uvijek biti tako.